Zašto je prekid tvoj novi početak? Lijep pozdrav, drage moje dame, i dobrodošle u novu epizodu emisije Na kavi sneli. Evo ja sam u, danas u veselom tonu, u veseloj boji i željela bih vas razveseliti sve vas koje mislite da je prekid kraj života. Bio to prekid kratke, duge veze ili razvod braka. Mm, da. Neke veze jednostavno nemaju smisla i neke veze, eto, neću reći nije im suđeno, nego, ha možda i nije suđeno, ali nisu za vas neke veze su tu da vas nauče nečem u životu, da vas nauče vrijednim lekcijama, da upoznate sebe u toj vezi i da vidite što ne biste željele i što, što, može biti bolje. Dakle, neke veze su jednostavno put u, u, našim životima da put koji moramo proći da bismo došli na neku bolju destinaciju. Drage moje dame, zašto je prekid prilika za novi početak? Ja bih se prvo htjela obratiti svima vama koji ste sad friško, možda i ostavljene ili ste prekinule e, svojom inicijativom vezu pa se osjećate užasno teško, loše, mislite da nikad nećete upoznati nekoga drugoga. Prije svega vam želim reći to nije točno, nikada nije kasno. I sad reći ćete mi, ok, da, ali meni se rijetko kada netko sviđa. Da, ali koliko ljudi ima na ovome svijetu? I u današnje vrijeme dovoljan vam je mobitel i pristup internetu da upoznate nekoga novoga. Dakle, danas nije problem upoznati nekoga na drugom kraju svijeta. I to ide u prilog tome da možete pronaći nekoga za sebe, nekoga novoga za sebe i da je prekid nekad prilika da kreneš novim putem nekad netko jednostavno nije bio za tebe i nekad da si ostala u toj vezi čak nekad trebaš zahvaliti muškarcu što nije htio biti s tobom jer mnoge od vas su zapravo imale priliku uvidjeti da je nakon prekida da, da, da su se otvorile neke nove prilike i da ne biste upoznale onog pravog da vas onaj za kojeg ste mislile da je bio pravi nije napustio. Dakle, nekad zaista ustrajemo na pogrešnim odnosima i stvaramo iluziju o nekoj osobi želeći da to bude to. I nekad mislite da nema iza toga, nema ceste iza toga zida. A onda kad da taj zid sruši, uh, vidite, otvore se skroz nekakvi novi vidici. Uh, da, uh, hoću reći, trebali biste biti zahvalni muškarcu koji vas je ostavio, jer ako on ne želi biti s vama, to je samo znak da želi biti s vama netko ko vas je vrijedniji, netko ko vam više odgovara, netko ko je bolji. Jer ako ako netko svjesno bira nekog drugog, zašto biste vi ostale živjeti u prošlosti i birati njega, uporno birati njega? Ako je on krenuo dalje, ako je našao novu djevojku, ako vas je ostavio radi neke druge, ono što vi sebi, vi sebi najveću štetu možete napraviti zapravo s tim da i dalje ustrajete na toj vezi, na tom odnosu, da živite u prošlosti, da konstantno analizirate zašto je otišao, u čemu je ona bolja. A život je tu, život čeka na vas. Čekaju, čeka neka srodna duša, muškarac koji će vam biti puno bolji. Čeka da vas upozna. Ja sam sasvim sigurna u to jer znam na primjeru bezbroj žena, reću tisuće i tisuće žena, jer e, ne govorim samo o ženama s kojima sam radila jedan na jedan, nego govorim o svima vama koje ste mi slale mailove, poruke, e, koliko se vaš život promijenio nakon prekida. I koliko ste uvidjele da možete bolje i da nije sreća samo s jednom osobom. Ima puno onih pravih. I nemojte ustrajati na tome da on mora biti taj pravi. Ako vas je ostavio, ako želi biti s nekim drugim, zacijelo nije onaj pravi. E da, on je pravi, ali on to ne razumije. Da, ali on ne želi biti onaj pravi. Znači da nije onaj pravi. I znači da da ti se ukazala prilika da vidiš kako je to biti s nekim ko će odabrati tebe. Kako je to biti sretna s nekim. I možda ok, možda jesi ti napravila neke greške kao i on. Neke greške u koracima. Ali ja mislim da svaka od vas uz knjige Muškarac u šaci, Muškarac i snova. Nemam ih sad sa sobom tu, ali imam i priručnik uh, pored sebe taj uspješnog dopisivanja s muškarcima. Ako ste preslušale sve moje video, ako ste pročitale knjige, pročitale priručnik, imate i kolumnu. Nakon svih tih usvojenih znanja da vi zaista nećete ponoviti iste greške s nekim novim. Znači nekad jednostavno neki odnosi trebaju propasti da bi se dogodile bolje stvari. A, mnoge žene dožive procvat u karijeri. Počnu se baviti s nekim, s nekim hobijem ili čak pretvori pretvore svoj hobi u posao. Dožive procvat na profesionalnom planu upravo nakon što bivaju ostavljene. Um, neke žene neke žene čak uh, vrlo brzo upoznaju nekog novog nakon prekida. A nekima treba jednostavno jedan period da, da dođu k sebi opet, da, da nekako budu same sa sobom i da otkriju što ih zanima, što ih ne zanima i da se posvete sebi. I to je zapravo ono što vam ja uvijek savjetujem: rad na sebi. Ali nikad nemojte gubiti nadu i nikad nemojte misliti da je muškarac koji vas je ostavio jedini muškarac za vas. Jer to nije točno. To nije točno i vi to znate duboko u sebi. Vi to znate. Vi znate da on govori istinu. Da muškarac koji vas je ostavio nije onaj pravi. To je onaj muškarac koji je propustio priliku. A da onaj pravi tek dolazi i da se trebate i otvoriti prema svijetu i zaista odabrati da nećete živjeti u prošlosti nego da će vam prošlost poslužiti kao lekcija kao pouka a da ćete se otvoriti prema budućnosti i vidjeti što, se, što tu još ima za vas što, što, što je to sjajno što je to uzbudljivo jer vjerujte mi, drage moje, kad se okrenete sebi, kad počnete razmišljati pozitivno, ali uz ciljanu akciju, uz odluku da, da, ćete se boriti za sebe, kada krenete u tom, razmišljati u tome smjeru i kada krenete djelovati u tome smjeru, počet će, počet će vam dolaziti dokazi da je prekid zapravo prilika da vam bude još bolje i da doživite neki novi bolji početak. Uh, da, u svemu, u svemu lošem uvijek postoji nešto dobro. gotovo u svemu lošem. Um, osobito u prekidima i u muško-ženskim odnosima. Zato vas ja ohrabrujem da danas, već danas, uh, odlučite što ćete učiniti za sebe i osobito vi drage dame koje ste ostavljene tužne da već danas stavite na svoj popis nešto što, čime ćete unaprijediti svoj život i odlučite se boriti za sebe jer nitko nitko to neće učiniti za vas to je vaša zadaća vaša uloga to, to, to je vaša odgovornost dakle nije ja, muškarac neće doći i reći ja ću te spasiti, nego će doći i reći. Ajme, ja želim biti dio tvojeg života. Izgledaš mi sjajno. U tebe se sjajno osjećam. Nima nešto u temi. Dakle, drage moje rad na sebi je vaše najisplativije ulaganje. I e, nikada nemojte misliti da je kraj jer je netko odlučio otići. Na kraju krajeva možda će se taj željeti vratiti, ali će njemu vrlo vjerojatno biti kasno. Jer ćete vi, drage dame, već krenuti dalje. Kako to često biva. Eto, toliko motivacije za danas. Ovo je bio baš nekakav motivacijski video. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Naravno, pišite, subscribeajte se uh, i pišite mi o čemu biste željele čuti i znati više kako bih mogla kreirati još bolje i još zanimljivije sadržaje. Bok!